Mi smo sa projektom energetske obnove zgrade Centra za inkluziju također sa projektiranjem krenuli početkom 2018. godine i u listopadu 2018. godine smo potpisali ugovor sa Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost u iznosu od 2.600.000 kuna, od čega nam je priznati bespovratni sufinanciranje od 35% ili 630.000 kuna i isto toliki iznos smo dobili naknadnom prijavom na natječaj od Ministarstva regionalnog razvoja i europskih fondova. Nakon provedenog postupka javne nabave najpovoljniji ponuditelj je bilo poduzeće Almes d.o.o. iz Viškova koje je izvelo sve radove na energetskoj obnovi i ukupna vrijednost izvedenih radova na projektu je bila 1.000.000 kuna. Dakle, i u tom dijelu smo uspjeli odraditi projekat za puno manje u odnosu na sredstva koje smo bili potpisali od fonda, znači da smo se vodili tomu da budemo učinkoviti i u samoj izvedbi. Naravno, od tih 1.000.000 kuna 70% je novac koji nam je sufinanciran, 30% je trošak grada Buja. Konačno, evo, stvarno smo godinama čekali obnovu te zgrade, sada je ta zgrada u potpunosti obnovljena i normalno korisnici i Centra za inkluziju i podrške zajednici i ne smijemo zaboraviti da u toj zgradi borave i učenici sa posebnim potrebama od naše osnovne škole Mate Balote, da sad imaju konačno jedan primjereni prostor gdje je njihov boravak daleko ugodniji. Ono što bi možda još bilo bitno kazati jest da smo sa energetskog razreda C došli u ovom slučaju na energetski razred A+, i gdje je predviđena ušteda na električnoj energiji 73%.